Miroslav Krleža na rubu pameti 9. Lamentacija Valenta Žganca, zvanog Vudriga Sumračno listopadsko posljepodne, kišovito, dosadno, glavobolno. Valent Žganec koga su još u njegovom vugerskom gornjem prozvali Vudriga, siromah stubičanec, nagladovao se do svoje 49. na dva i pol jutra kao relativno imućan vinogradar i kravar. Sjedi sada u istražnom zatvoru jer je kao zvjerokradica nastrelio lugara. Sprema čaj na mom lovačkom šnel zideru i sluša kako mu čitam iz knjige govora ga tama Bude. Kao pravi, moglo bi se reći, savršeni vještak u svakodnevnim pitanjima praktičnog života. Valent je preuzeo da loži peć, da čisti cipele, da mete sobu, da sprema čaj, da nosi kiblu. Valent je doveo u najsavršeniji red sva moja odjela, moje rublje, naše slamnjače, naše jastuke i gunjeve, on pere prozore, on šije gumbe, on donosi koštu, on pere u praonici suđe i rublje. On je otkrio gdje se može ukrasti topla voda, gdje i kako se krijumčari duhan. On je moj ordonans i pismonoša. On je moj najmudriji savjetnik i drug. On je izvan svake sumnje jedan od najmudrijih, najiskusnijih, i najgenijalnijih ljudi što sam ih ikada u životu sreo. Ratujući s našim narodom po raznim frontama, godinama ja sam se oduvijek divio neobičnom, upravo ingenioznom daru za rješavanje praktičnih pitanja, onom nadprosječno razvijenom osjećaju što ga naš narod posjeduje za poimanje životne stvarnosti. Kako treba potkovati konja u situaciji kad nema čovjek pri ruci ni jednog prikladnog sredstva za potkivanje? Ni vatre, ni potkove, ni kladiva. A za čas i vatra je planula i nekakva se klamfa našla i netko je izvukao čavle iz džepa i kobila je potkovana ili kad treba logorovati pod prokislom strehom poluruševne mrtvačnice na zabitnom galicijskom groblju, u vodi do koljena, na kiši, kad čitava krajina pliva u moru blata, u bezizgledno pustom očaju. Tu se već kuha čaj u mrtvačnici na velikoj vatri od pogrebnih križeva. Tu je već netko osvanuo sa čitavim plastom suha sjena u naramku. Toplo je, naloženo je, miriše po rumu, a na nosiljkama za mrtvačku škrinju čovjek spava kao u najboljoj postelji. Ukrasti gusku, ispeći palačinke, od kutije za sardine stvoriti savršenu svjetiljku, izgubiti se netragom pred smrtonosnim zadacima kad ima da ih riješi nesimpatičan komandant. A biti uzvišen iznad svakog straha i doista veliku samozatajnom pregaranju, kad je riječ o tome da se izvrši zapovjed dobrog i dobronamjernog zapovjednika. U svim tim neznatnim, a istodobno i značajnim manifestacijama ljudske svijesti i dostojanstva, naučio sam cijeniti u našem narodu još jedno dragocjeno svojstvo izvanredno istančan i profinjen nagon za procjenu unutrašnje moralne ljudske vrijednosti pretpostavljenog oficira to je njuh razvijeniji od najfinijeg pasjeg njuha to je doista intuicija višeg stupnja poslije prve riječi naš vojnički narod Znao je s kim ima posla. S prevejancem ili s dobričinom. S glupanom koji je strog jer je politički lojalan ili s pritajenim skeptikom koji nosi do duše časničku krinku ali ne vjeruje u reglemon ni u fraze što ih po dužnosti laje pred zatvorenim redovima regrutskog mesa. Sva ta svojstva, sagrađena na dugogodišnjem ratničkom i životnom iskustvu, bila su valentu žgancu zvanom Vudriga potencirana do nadprosječne visine, koja, da je bila školovana, možda ne bi značila toliko, ali u onom polusivom, lukavom, a domišljatom i uzvišenom obliku više nasmijanosti, u zanosu divne vedrine, taj je čovjek značio za mene u zatvoru nepresušno vrelo čitavu fontanu smijeha kaskada vanredno veselog raspoloženja koje je naviralo u bogatim mlazovima kao bogodan izvor bio je za mene valent i nikada se u životu nisam toliko smijao kao za ovih posljednjih pet mjeseci što sam ih proveo zajedno s njime Glavu uz glavu s tim divnim čovjekom, koji je za mene u priličnoj količini neugodnosti značio neku vrstu proplanka, s koga se stvari događa i događaj promatraju uzvišeno. Na posljednjoj crti humora, kakav se javlja po zatvorima, pod paragrafima i pod vješalima, ja sam ostavio Valenta sa suzama u grlu. I danas, kad mislim na toga zvjerokradicu, Osjećam kako me u jednjaku steže. U gruboj čohi robijaškoj on okopava negdje lepoglavski krumpir i ne sluteći da osjećam za njim čežnju kakva se osjeća za najmilijim drugovima i prijateljima koje smo izgubili. U masi suvišnih stvari što ih svaki građanin vuče sa sobom po svijetu kao sastavni dio svoje vlastite udobnosti. Valent se snašao među tim simbolima suvremene građanske udobnosti kao rođeni ordonans. Kovčege i nesesere, škarice za nokte i bočice s kolonskom vodom, sapune, britvice, knjige, pisaći pribor, nalif pera, papire, pisma, peroreze, rublje, dugmad, podvezice, kefice za zube, pomade, češljeve, novine, časopise. U jednu riječ svu onu hrpu smeća što slikovito predstavlja ispraznost sveukupne današnje civilizacije. Valent je rasporedio po sobi, po policama i po stolu s takvom savršenom urednošću, da nikada ni prije ni poslje nisam mogao da zamislim savršenijeg sobara. On mi je naljevao vruću vodu za pranje. On je sve moje knjige uvezao u novine. On je hvatao na prozoru golubove posebnom spravom, koju je sam izmislio i montirao od vrbavog šiblja. On je svirao harmoniku. On mi je pričao priče čitave noći, sprem kojih čitava današnja književnost ne vrijedi mnogo. A kad sam početkom jeseni odležao svoju propisnu influenciju s prilično visokim temperaturama, Valent me je liječio svojim vlastitim ljekovima. Kuhao mi čajeve, miješao oranžade, dvorio me kao rođaka, nosio me u jednu riječ na rukama, jer je kao što mi je priznao na rastanku nesuvislo, nezgrapno, grubo, nerazgovjetno, ali iskreno, i sam bio pomalo u mene zaljubljen. Po svemu što je o meni znao i što je od mene za tih pet mjeseci našeg zajedničkog života doznao, Valent se uvjerio da i među kaputašima ima ljudi. A sama ta spoznaja da čovjek može ostati čovjekom i onda kad je doktor, otvorila je Valentu nove poglede na svijet i na život. Ulila mu nadu da neće biti da je baš sve u životu konačno izgubljeno i da će se već naći nekakvo rješenje kako da se izvučemo iz škripca kad se nisu pogasile baš sve pameti i nisu usahla sva srca. Među mojim knjigama najveću pažnju Valentovu privukla je na sebe Hardijeva Manual of Buddhism. Legenda o božanskom princu kojega je njegova kraljevska majka bezgrešno začela s tajanstvenim božanstvom u obliku bijelog slona, koji je prodro utrobu svoje uzvišene majke kao sedmerobojna traka nebeske svjetlosti. A rodio se na desno pazuho svoje djevice majke 700. godina prije Krista. Ta tajanstvena priča s Gangesa Fascinirala je Valenta zvanog Vudriga i ja sam mu gotovo svakog dana morao u slobodnome prijevodu čitati po koji budin govor. Valent je pritom krpao rublje, šivao gumbe, čistio cipele, kuhao čaj ili pušio, a poslije bi ostao ležeći nepomično bez riječi po nekoliko sati, kimajući glavom, i pljuckajući nad vragometno zapletenim pojmovima, kao što su nirvana, smrt ili ispraznost zemaljskih obmana. Asocijacije koje su se rađale u Valentovoj glavi nisu bile budističke, ali čitav krug njegovih opažanja, ona viša rezignacija, kojom se svi valenti svih vjekova probijaju kroz životnu problematiku, prepušteni sami sebi i potpuno osamljeni u svojoj mudrosti nosila je u sebi elemenata sličnih toj istočnjačkoj rezignaciji i samo po elementima očevidne srodnosti gledanja na svijet može se tumačiti valentovo zanimanje za toga princa koji je spoznao životnu tajnu onoga dana kada je prvi put ugledao mrtvaca Pršti sivi listopadski sumrak. A ja čitam svome dobrom drugu Valentu govor o svemiru, o zvijezdama, o patnjama i o obmanama ljudskim i o pratvari uopće. Eto obična i prosječna čovjeka, neuka u svetim naukama i bez smisla za svete stvari i nevješta i nepristupačna plemenitim pojmovima. I taj obični i prosječni čovjek uzima zemlju kao zemlju, kao da je zemlja doista zemlja. Pa kad je uzeo zemlju doista kao zemlju, on zamišlja sebi zemlju kao zemlju. On misli na zemlju. On razmišlja o zemlji i misli. Zemlja je moja. I raduje se toj svoje zemlji. A zašto? Zato što ne poznaje zemlje, odgovaram ja. Običani prosječan čovjek uzima vodu kao vodu, pa kad je uzeo vodu kao vodu, on sebi zamišlja vodu kao vodu. On razmišlja o vodi, misli na vodu i misli, moja je voda i veseli se vodi. A zašto? Zato što je ne poznaje, kažem ja. On uzima vatru kao vatru, pa kad je uzeo vatru kao vatru, on zamišlja vatru, on misli na vatru i misli vatra je moja. I uživa u vatri. A zašto? Ja tvrdim zato što je ne poznaje. On uzima zrak kao zrak, pa kad je uzeo zrak kao zrak, on zamišlja sebi zrak, on misli na zrak. On razmišlja o tome zraku i misli. I ta je zrak, moj zrak. Te uživa u zraku. A zašto? Jer nema pojma o zraku, odgovaram ja. On uzima prirodu kao prirodu, pa kad je uzeo prirodu kao prirodu, on sebi zamišlja tu prirodu, on misli na tu prirodu, on misli, moja je priroda. Pa zašto? Zato što ne poznaje prirode. On uzima bogove za bogove, pa kad je uzeo bogove kao bogove, on sebi zamišlja te iste bogove, on misli na te bogove, on razmišlja o tim bogovima i misli. Ti bogovi su moji bogovi. I moli se i raduje tim bogovima. A zašto? Zato što pojma nema o tim bogovima, odgovaram ja. On uzima gospodina od koga se sve rađa. Kao gospodina od koga se sve rađa, pa kad je uzeo gospodina od koga se sve rađa kao takvog pa kad ga je zamislio sebi kao takvog onda misli da je gospodin od koga se sve rađa njegov gospodin bog od koga se sve rađa i veseli se gospodinu pa zašto jer ga ne poznaje on uzima brahmu kao brahmu, pa kad je brahmu zamislio kao brahmu i kad je brahmu prisvojio kao svoga brahmu i kad misli da je taj brahma njegov brahma i kad mu se raduje, on se raduje brahmi jer ga ne poznaje. On uzima prosvjećene kao prosvjećene, a blažene kao blažene, a silne i moćne kao silne i moćne a pobjednike nad pobjednicima, kao pobjednike nad pobjednicima, pa kad je sebi prosvjećene i blažene i silne i moćne i pobjednike nad pobjednicima, zamislio kao silne i moćne i prosvjećene i blažene i pobjednike nad pobjednicima, on se klanja i moli silnima i moćnima i blaženima i pobjednicima on misli da su ti silni i blaženi i moćni i pobjednici nad pobjednicima. Zbog njega silni i blaženi i moćni i pobjednici. I tako pojma nema o tome što znači biti silan i moćan i blažen i pobjednik nad pobjednicima. Običan, prosječan, neuk i svetim naukama nevješt čovjek uzima bezgraničan prostor svemirski, kao da je doista svemirski beskrajan. Pa kad je beskrajan svemirski prostor uzeo kao doista svemirski beskrajan, on misli o tom prostoru. On razmišlja o njemu i misli. Taj je svemirski beskrajni i bezgranični prostor moj. I raduje se tome svom otkriću samo zato što ga ne poznaje. On uzima isto tako beskran prostor svijesti za beskran prostor svijesti i misli da je taj beskrajni prostor svijesti njegov i čini to zato što je neuk i što pojma nema o beskraju prostora svijesti. On sebi zamišlja prostore nepostojanja kao prostore u kojima ne postoji ništa. On sebi zamišlja posljednju granicu svega što se može primijetiti, doista kao posljednju granicu svega što se može primijetiti. On uzima viđeno kao da je doista bilo viđeno i čuveno kao da je doista bilo čuveno i mišljeno kao mišljeno i spoznato kao spoznato, jedinstvo kao jedinstvo, a množinu kao množinu, svemir kao svemir, pa kad je prostore nepostojanja i posljednju granicu svega što se može primijetiti, i sve viđeno i čuveno, i zamišljeno i spoznato, i sve množine, i sva jedinstva, i sve svemire, zamislio doista kao posljednju granicu svega. I kada je razmišljao o toj posljednjoj svemirskoj granici, onda se raduje toj svojoj spoznaji, misleći da je ta njegova spoznaja doista njegova. A zašto? Zato što ne poznaje ni posljednjih granica svemirskih i što ne poznaje ništa što je bilo viđeno, zamišljeno ili spoznato. Ali tko je čovjek borac koji hoće da dobije nenadmašivu sigurnost? Njemu vrijedi zemlja samo kao zemlja, pa kada je već uzeo zemlju kao zemlju, neka onda više ne zamišlja sebi zemlju kao zemlju, neka uopće više ne misli na zemlju. Neka više sebi ne razbija glave o zemlji. Neka ne vjeruje da je zemlja njegova zemlja. Neka se više ne raduje zemlji. A zašto ne? Da bi spoznao zemlju, kažem ja. Voda, vatra, zrak, priroda, bogovi, jedinstvo i raznolikost. Svemir, sve to čovjek u borcu neka znači to što jest ali neka ne razmišlja o svemiru neka ne misli da je svemir njegov svemir i neka se ne raduje svemiru kao svome a zašto ne da bi sve to spoznao odgovaram ja kad se jedna obmana raspline neka to uzme za obmanu što se doista rasplinula a ako mu je rasplinuće jedne obmane doista značilo rasplinuće obmane, onda više neka ne misli na tu obmanu, neka više ne razmišlja o njoj, neka ne misli da je to rasplinuće jedne obmane, bilo njegovo rasplinuće njegove vlastite obmane. Neka se tome ne veseli, a zašto ne? Da bi spoznao i obmanu i to kako se obmana rasplinjuje. Ko želi da se posveti kao pobjednik obmane, rasterećen i konačan čovjek, koji je dobro svršio svoje dijelo, postigao svoj cilj i razriješio spone postojanja u savršenoj mudrosti. I taj misli na zemlju kao zemlju, i njemu zemlja vrijedi za zemlju. Ali kad je već tako o zemlji mislio, on o njoj više ne razmišlja i on na nju više ne misli. I on ne misli da je zemlja njegova zemlja i on se ne veseli zemlji a zašto ne jer takav pobjednik nad obmanama zemlju poznaje takav pobjednik nad obmanama poznaje zemlju on poznaje i vodu i vatru i zrak i prirodu i bogove on poznaje što je raznoliko a što je jedinstveno on poznaje čitav svemir i čitav svemir on uzima kao čitav svemir. Ali kad je već svemir zamislio kao svemir i kad je već svemir spoznao kao svemir, on ne misli ova je svemir moj i on se ne raduje svemiru. A zašto ne? Zato što on svemir poznaje. On znade da rasplinuće obmane nije drugo do rasplinuće obmane i on se tome ne raduje kao svom otkriću jer on znade što je kada se obmana rasplinula. I onaj čovjek koji je kao pobjednik nad obmanama, rasterećen i konačno oslobođen, svršio svoje dijelo i tako razriješio spoje postojanja. I on je uzeo zemlju za zemlju, ali nije na zemlju mislio, nije o njoj razmišljao, nije o zemlji mislio da je njegova, nije se zemlji radovao, a zašto ne? Zato što su sve želje u njemu zapečaćene. I što takav čovjek nema želja? Voda, vatra, zrak, priroda, bogovi. Jedinstvo i raznolikost i svemir. Sve mu je to značilo svemir. Ali on o svemiru ne razmišlja i on na svemir uopće ne misli. I on ne misli da je svemir njegov svemir. I on se svemiru ne veseli. A zašto ne? Zato što su sve želje u njemu zapečačene, jer takav čovjek želja nema. Takav čovjek ne misli na zemlju, ni na to da je zemlja zemlja, ni na to da je zemlja njegova, jer su u njemu sve mržnje zapečačene, jer takav čovjek ne osjeća mržnje. Takav čovjek ne misli na zemlju. On ne misli na zrak ni na vodu. On ne misli na to da se obmane rasplinjuju. On ne misli na svemir, jer su u njemu sve zablude zapečačene, jer on više ne može da bludi. Takvom savršenom čovjeku zemlja vrijedi kao zemlja, ali ono zemlje ne razmišlja, on na zemlju ne misli, ni o njoj, ni na to da je njegova. I ne veselio je se, a zašto ne? Jer takav savršeni čovjek zemlju poznaje. Voda i vatra, i zrak, i priroda, i bogovi, raznolikost i jedinstvo, sve su to savršenom čovjeku svemirske stvari, ali on ne razmišlja o svemirskim stvarima i ne misli da je svemir Njegov. I ne raduje se svemiru. A zašto ne? Jer savršen čovjek poznaje svemir, odgovaram ja. Rasplinuće obmane savršeno me rasplinuće obmane. Ako mu je rasplinuće obmane doista i vrijedilo za rasplinuće obmane. On na obmane više ne misli i o njima više ne razmišlja i ne misli da su ta rasplinuća obmana njegova rasplinuća, njegovih obmana. A zašto ne? Zato što ih savršen čovjek poznaje. A savršenom čovjeku, čovjeku koji se u savršenstvu osvijestio, zemlja znači zemlju, a ako mu je zemlja značila zemlju, on na zemlju ne misli, ni o njoj sebi glave ne razbija i ne raduje se zemlji. I ne misli da je njegova. A zašto ne? Zato što je otkrio da je užitak korijen svakoga zla. Da biti i postojati znači rođenje, starost i smrt. Zato propovjedam ja da se savršen čovjek probudio u neusporedivom savršenstvu, kad je u njemu usahla svaka žeđ za životom, kad je on tu žeđu sebi ugasio i sebe izlučio, kad joj se uklonio i kad ju je u sebi svladao. Voda i vatra, zrak, priroda i bogovi, jedinstvo i raznolikost, sve to znači za savršena čovjeka svemir. Ali ako mu je svemir doista značio svemir, on na svemir više ne misli i o svemiru on više sebi ne razbija glave i ne misli da je svemir njegov svemir i ne raduje se svemiru. A zašto ne? Jer je otkrio da je zadovoljstvo korijen patnje, da postojati znači rađati se, a biti, stariti i umirati. I zato se savršen čovjek budi u savršenstvu, kad je svaka životna želja u njemu usahla, kad je on tu žeđu u sebi ugasio i sebe izlučio i iščupao, kad je se uklonio i kad ju je u sebi svladao. Rasplinuća obmana savršenu čovjeku znači rasplinuća obmana. Ono njima ni na njih ne misli. On ne misli da su to njegove obmane koje su se rasplinule. A zašto ne? zato što je spoznao da su zadovoljstva i užici korjenje patnje i zla, da postojati i biti znači rođenje, starost i smrt. I zato kažem ja da je savršen čovjek u sebi svaku žeđu za životom pogasio, da je u njemu žeđa za životom usahla, da je svaku životnu želju iz sebe iščupao i izlučio da joj se uklonio i u sebi je nadvladao. Je, to je, ak se prav za prav zeme, ono kak bi rekli, kaj su pri 53. trumbetali kakti abblazn. A tak i je, ak se prav zeme, kak veli ovaj kinez. Niš isti se skup, ali ti nirvana. Človeka zvlečeju z maternice kak pesa krvavog, a kda su ga prestali boleti zubi, javljaju se križa, a če ga nisu obesili, vumre kak pošten človek. Srab preboleti mora, na kolece našpranjiti alpak na trn nabosti, taka je mora, kaj ti prestoga mudrost biti nemre. Kaća ga fiknuti mora, sečka bi mu vre palac drobila, a kaj onda kaj? Kižu si za zida, curumladov krevet povleče, a kaj žnje postane. Cmizdrava baba, erdegata, kaj mu živeti ne da in furtka zafrkavajoč krv mu pije. A temu onda velijo, kako ti dobro mu je, oženjen je. Ima ženu, Bog mu dal duši lahko, vumrle je kot pošten človek, in se je lepo svoje ženi ostavil. A kaj bi človek mogel ženom početi? Če je pišće krepalo, je cmizdrila, a da su pak mene, kak kraopšica prvi put s šume donesli, krvavog i našpikanog šprihti, kak ultimatolu, kaj je napravila? Počela mi je Boga kresati, desem fakini lopov i da bom kak ti na galgama završil. Kdaj je onda izgledalo tako, da bi papke otegniti mogli? Kaj ti je lugar slezeno prestrelil? Onda je baba zdehnula, bog moj, kot svi Turki, tudi čelavi muja. Baba, če mi, ak Boga znaš, tako sem jo povedal. Nisem bog me Turči, nisem hvala dragemu Bogu čelav, niti mi velijo muja. Pa kaj hočeš menom, ak Boga znaš? Nek daj mi rajše droždenke polić da se zvraćim. Kaj mislite, dragi gospod doktor, da mi je baba dala droždenke? A kaj bu ostalo za vraćstvo? česbe težamo, ak su droždenke popiješ. Onda sem se stal, babu sam naharil, hižu raslupal i tak sam se, kak bi rekli, zvraćil. Nehče obrne drek pod cekin, a nehče cekin pod drek. Eh, bila je bog moj, lepa kot drvena Marija, a štrukle je peklo takšne, da jih ni pica, ki pozobati, teli niso. Eh, gda eh, sem jim hitil na dvorišče te preklete babije štrukle. I bila je, kak se velje, fajn ženska. Albi boljše bilo, da sem jo tri put zgubil, ne gjen pot našel. Hmrla mi je mam posle rata od španjolke, se mi je dal lep hrastov križ napraviti, jedanaest forinti me koštal. I tak, stojim nad otprtim grobom i mislim si, osel vuš nad oslima, če si opet vraga natrpaš. I kaj mislio, dragi gospon doktor? Povlekel sem drugu k sebi v krevet, vreo fašnika i prav veliki nes. Človek je črevo s devet lukni, a deveta je gluha i slepa. Sekaj kaj muž prav za prav ima, je klet i v kleti bučku riša hekto, a če taj ocet popije, onda mu tak velijo, da je pijani prasec i fakin. A kak muž prav za prav živi, ak se prav seme? Na sejem prasca tira, a fileka si privuščiti, bok i bog me nemre. Al kravi svoje papke solje maže i vole frizjera i kobile kristera i pod repim stemjanom kadi, a sam pak prav sa prav kak marha nad marha krepavle. Jak to marha šak ni, kaj onda je život kmecki? Baš prav veliki nez. Če misliš da hekto riša nekaj vredi, varaš se, dragec. Če misliš da z mlađe cure nebu striženo pokošeno postalo, znova si zabludi. A ja im velim, gospod doktor. Se to denes, kaj se s ludstvom događa, je veliki oselski sprevod, ni repa ni glave. Pilje je jen kral, kral je imel črleni rukav. Če pitaš kaj je to, kaj je črleni rukavi melo, onda ti veliju da tam pojdeš kam i car peške hodi. Kak ilovano lančerskom ketaču, tak se obrćemo med zvezdami v Osalskom krugu. I bog i bog me će tak ni, kdo misli o zemlji i kdo misli da je ta zemlja njegova zemlja. I voda i vatra i zvijezde. I ono kak mu tak veliju kak ti svemir, da je to naše. Ta je za boljšo felu pameti, za nave zgobljen. A bogi, bog, bog meče ni. Krivogovorci, obšaniteli, barbari, bedastoč, vojiščine in kuge na vse strane. A so moja babica, bo imeš, pametni bili? Da so tako prorekovali, da bo vse perno to in vse le teče, in vse živeče, in vse gmižeče, in sekaj teče, in sekaj se kak kača vleče, in kaj se kreče. Da bu zgorelo i da bu krepalo jenega dana. Slušam Valenta, a već je kasno. Bat s katedrale. Druga je već ura po ponoći. Od četiri sata poslje podne govori taj Raupšic, koji će dobiti najmanje sedam godina tamnice jer je nastrelio Lugara. O vidrama, o jelenima, o pticama o ratovima o ženama o politici a svaka mu je riječ malo remek dijelo. svaka slika nosi u sebi prozirnu jasnoću dubokog doživljavanja zaokruženog harmoničnom kružnicom životnog iskustva i prirođene nadarenosti ovakva četiri valenta ustrijelio je domaćinski kao četiri rebelske zeleno kaderaške svinje kao četiri bjesna psa. A ja koji mislim da to njegovo dijelo ne može biti Bogu ugodno. I da nije ukusno kad se netko hvali četverostrukim umorstvom svojih bližnjih, kao što je Valent. Ja sam paranoidan klevetnik. Iz naše grobnice, u kojoj kao u katakombama leže svi naši suputnici po svojim rupama, svi hrču u smislu pozitivnog kućnog reda. Svi putuju kroz dugi, prljavi, smrdljivi, stjenčavi kanal sna. Grmi glasna svirka hrkača. Noć stoji nad gradom, slijepa, maglena, siva listopadska noć. A Valent govori o našim otvorenim pitanjima, o našim jadnim prilikama, tako logično, tako uvjerljivo, kao da su te njegove riječi smjernice, čak proglasi, a najlopte toplog zraka što se rasplinjuju u nepovrat već onog trena tek što su ishlapjele u maloj smrdljivoj sobi, gdje je zaudara na petrolej, na mokru slamljaču i na karbolizirani pleh od kible.